Izgrađen je trgovački centar Supernova. Uređeni prilazi selu. Na samom ulasku imamo križ kojeg smo sami obnovili. Bila je sagrađena čekaonica za autobus. Sada je zamijenjena s novom. Nogostup je sagrađen prije 2 godine u dužini od 1,2 km. To nam je bilo jako potrebno zbog velikog broja djece i preuske ceste. Napravljena je greška u projektiranju. Postavljene su cijevi FI30, a trebale su veće. Nadzor je tvrdio da to ima protok, ali nije. Šahta kod Tine ne može progutati vodu, pa pliva selo. Rješenja postoje, samo ih treba urediti. Selo broji 120 kuća, ima oko 400 stanovnika, od toga 100-tinjak djece. Ima i jedna, nažalost, neobična stvar u selu. Živi 30-ak udovica od 30 do 98 godina. Imamo i dosta umirovljenika i ljudi koji rade u inozemstvu. Kao cjelina smo dobri, uzor drugim selima. Uveli smo sistem samofinanciranja tako da svaka obitelj godišnje plati 100 kuna. Od toga se plaća održavanje igrališta, groblja. Od najma doma održavamo dom i oko njega. Pred ugostiteljskim objektom Tina imamo oglasnu tablu koja govori da smo imali izmjeru zemljišta katastarske općine Drškovci. To je također veliki potez. Sada se zna što je čije, ucrtani su putevi koje smo popravili. Taj projekt je pokrenut za vrijeme dok je bio gradonačelnik gospodin Neferović, a dovršeno za vrijeme dok je gradonačelnik gospodin Puljašić. Postavljena je prometna signalizacija, iscrtane zebre, promjene bandere, skinute drvene, postavljene betonske, postavljen je jarbol sa hrvatskom zastavom. To je znak dobrodošlice svim dobrim ljudima bez obzira na stranačko i vjersko opredjeljenje. Dalje smo počeli sa ivičnjacima koji služe za obranu od poplave. Tu bi trebalo još 80 metara postaviti. Igralište, ponos sela i moj ponos. Kupljeno je za vrijeme dok je gradonačelnik bio Branko Skorup. Plaćeno je 18.000 njemačkih maraka, grad je dao 15, a selo 3. Na igralištu nazvanom Martina, po našoj rukometašici Martini Franić Tokić, svi znamo da je umrla prerano i da nas je za vrijeme svog života zadužila da svojim igrama i ponašanjem i njoj u čast smo nazvali ovaj sportski centar njenim imenom. Imamo na igralištu košarkaško, odbojkaško, nogometno, postavljene su ljuljačke sprave za igru. Postavljen je kontejner za smeće, iskopan je bunar, sagrađena sjenica sa stolom i klupama. Igralište je ograđeno, sagrađeno je bočalište, napravljena granitni stol za stolni tenis, odvodni kanal izbetoniran u dužini od 1000 metara. Održavamo ga sami, plaćamo košenje svojim novcem. Postavljene su mreže iza golova. Prilazni put do izvora Ivašćak je nasuti, može se s autom. Uređen je put kod Drage Čičkovića u Sokaku, kako mi to nazivamo, imamo problem s poplavom, nije uređen odvodni kanal, ali prilazni put je nasut i autom prohodan. Kapelica je u potpunosti obnovljena radom i donacijom mještana 2006. godine. Pipek Pero je dao 1000 eura, Gavran Josip 1000 franaka, Begović Vlado Građu, Limariju gospodin Janota dao, prijatelji od Gavrana iz Bosne, Musliman, donirao je stolariju, Predrag Franić, radovi kao rezanje temelja da se zaustavi vlaga, žbukanje, puno toga se zaustavilo i napravilo da se spriječi urušavanje kapelice. Vlado Banjanin je okrečio, Franić Antonio ugradnja stolarije, postavljena je i spomen ploča domobranima. Spasili smo kapelicu od urušavanja svojim novcem i svojim radom. Uz postojeću parcelu na groblju još smo nadokupili i ogradili još parcela.
Za vrijeme izmjera gospođa Kata Begović Ivina nam je darivala parcelu uz groblje. Tu je bio i pokojni Dragan Franić. Dogovorili smo se da nam on da dio svoje zemlje uz groblje, a mi njemu jedan dio od toga što nam je Kata poklonila. Taj dio je pod šikarom. Pokušali smo dobiti malčer, iskrčiti, ali veliko je brdo, pa nismo to riješili. Na groblju je sagrađena mrtvačnica. Za vrijeme dok je podin Dragutin Štirmer, grad je odobrio materijal, a mještani su odradili posao. Dograđena je i nadstrešnica kraj mrtvačnice. Prvi spomenik domobranima u Hrvatskoj je postavljen upravo na našem groblju. Bio je od lima, pa smo mi napravili mramorni, to je masovna grobnica, oko 50 mladih ljudi koje su ubili partizani za II. Svjetskog rata. Postavljen je i drveni križ na mjestu gdje je bila stara kapelica. Posao su odradili novi predsjednik sela Mato Vidović i član odbora Ivica Petričević. Put do groblja je nasut, ali valjalo bi ga malo popraviti. Postavljen je kontejner za otpad. Gornji dio sela je dobio nakon dužeg čekanja vodu, kanalizaciju, novi asfalt. Odvodni kanali su donekle održavani, ali to nije dovoljno jer velika količina vode iz šume je nezaustavljiva. Kod doma je sagrađena potisna pumpa da bi imali dobar pritisak vode. Ljudi su počeli iseljavati iz tog dijela sela. Nisu imali dobre uvjete za život. To je bilo prioritet. Naišli smo na razumijevanje tadašnjeg gradonačelnika Ronka i napravili smo to. Dom je također naš ponos. Bio je namijenjen rušenju i jakom lošem stanju. Josip Gavran, koji je tada došao u selo, predložio je da dom obnovimo. On je financirao dogradnju kuhinje i WC-a, prekrio krov, postavio limariju. To nas je potaknulo da nastavimo. Gospodin Ronko je financirao žbukanje na dogradnju nadstrešnice. Mještani sela su vidjeli da se može, pa smo te 2005. i 2006. godine napravili čuda. Uređena je nadstrešnica doma, kupljeni inventar, suđe, stolovi i sve osnovno za 100 ljudi. Terasu smo preuredili i služi kao dom. Antonio Franić je ugradio novu stolariju. Dolazili su sam pomagati i majstori Nikica Blažanin, Zdravko Tucaković, Drago Podoljak, Dalibor Stazić i svi ostali mještani su pomagali da imamo lijepi dom. Parkiralište je izasfaltirano. Sad u domu imamo sve potrebno: suđe, čaše, rosfraje police, rosfrajne stolove, profesionalnu mašinu za pranje suđa, dva velika hladnjaka, jednu liniju, jedan veći zvučnik, karaoke, televizor, stol za stolni tenis, stolove i klupe, stolove manje i stolice, klima, centralno grijanje na plin, peć na drva u slučaju da nestane plina. Panoe sa slikama prikazuju dio povijesti sela. 2 betonska stola vani. Na domu je spomen ploča svim braniteljima sela, 45, od toga na žalost 13 umrlih. Taj spomenik je izradio Vlado Turkalj, a financiralo selo. Sad u zadnje vrijeme gradonačelnik Glavić je odobrio radove na odvodnim kanalima i to treba nastaviti da se spreči poplava koje nanose velike štete cijelom selu. Organizirali smo nekoliko druženja u selu. Veliko otvaranje objekata 2006. Pekli smo bika, počastili 600 do 700 gosti iz Plehana, svećenici, Croatia bus, nogometni turnir je bio gdje su sudjelovale naše 2 ekipe i gosti iz Zagreba i iz Plehana. Podjela 80 poklona djeci za Svetog Nikolu. To su djeca do 8. razreda. I imali smo 4 invalida kojima smo također dali lijepe poklone u selu. Druženje sa Ukrajincima koje smo imali nedavno bilo je 52 Ukrajinaca. Organizirali smo prije predavanje i polaganje za kovatelje motorkom i motornom pilotom i korisnike špricivama. Evo sam vam u što sam mogao kraćim crtama opisao ovo malo, ali
vrijedno i pošteno selo. Veći dio svog života sam posvetio svom rodnom selu. Došlo je vrijeme da prepustim mlađima. Ovi ljudi su mladi, pošteni i vrijedni, zbog toga su oni moj izbor. Želim im puno zdravlja, sreće u životu i radu. Nadam se da će sačuvati sve ovo i da će još puno toga napraviti. Svima zahvaljujem na pomoći jer bez vas to ne bih mogao učiniti. U zahvalu za pomoć podijelit ćemo zahvalnice prijašnjim odborima, političarima, medijima koji naš rad prate godinama, zaslužnim pojedincima, obiteljima pokojnih članova odbora i u novom odboru ćemo dati da im to bude podstrijeh u daljem radu. Nadam se da će opravdati moje povjerenje i da će napraviti još više nego mi. Još jednom svima vam i vašim obiteljima želim puno zdravlja, sreće i Božjeg blagoslova. Neka nas čuva dragi Bog. Hvala svima. Svima što ste došli, što ste uveličali ovu našu svečanost. Evo, ja bih zamolila našeg predsjednika da dođe do mene. Željko Begović. Željko Begović, naš stari predsjednik koji je 30 godina. A nemaš to pregovoriti? Da mu predam poklon. Evo ja ću. Od mjesnog odbora Drškovci. Okrenite se, maknite se. Gledaj u nas. To je malo zaključno. Predsjednik. Ja se zahvaljujem na lijepom poklonu i želim ovim što sad idemo u mirovanje dug život i dobro zdravlje. Ja vas zamolio da ostanete još sve, da minutom šutnjom, evo predsjednik će reći ostalo što još treba. Da minutom šutnje odamo počast prvom hrvatskom predsjedniku i svim preminulim mještanima Drškovaca i Požeštine. Dobar vam dan. Pozdravljam sve prijatelje i mještane sela koji su prisutni i okupili se povodom smjene vlasti u selu. Nakon dugih i teških godina služenja selu došlo je vrijeme da taj posao prepuste u mlađima. Ovaj novi odbor je moj izbor
nada se da će sačuvati što je do sada učinjeno i da će još nešto napraviti. U selu ima 100-tinjak djece pa imaju za koga raditi. Ja bih se zahvalio svima koji su pomagali selu. Dugi niz godina. Ponosan sam na sve vas, na sve učinjeno do sada. Novom odboru želim sve najbolje u životu, radu, kao i svima vama i vašim obiteljima. Neka nas sve skupa čuva, dragi Bog. Još jedno veliko hvala. U zahvalu za pomoć selu dodijelit ćemo zahvalnice prijateljima sela, zaslužnim članovima, prijašnjim i sadašnjim odboru. Moram se zahvaliti svojoj supruzi Božici i obitelji što su imali razumijevanja za moju predanost selu i odrađivali moje poslove koje sam ja trebao odrađivati, a radio sam za selo. I meni to ništa nije žao. Bilo bi mi žao da se to uništi. Ne bi dalje dužio, malo su me emocije po mene. Hvala vam svima što ste došli. I sad, poslije podjele zahvalnica, ćemo nastaviti sa zabavom, sa objedom, nešto skromno smo vam pripremili. Ja vas molim, Bog prozovemo da dođemo u svoju zahvalnicu. Ta zahvalnica je znak prave zahvalnosti, ništa tu nije. Svi koji ćete ste i zaslužili. I počet ćemo sa podjelom zahvalnica. Odmah ćemo krenuti sa našim političarima, koji tu je samo ostao još ili došao, neki su se ispričali, neki nisu, što nije uopće bitno. Ja vas molim kako ga prozovemo da dođe po svoju zahvalnicu, jer ta je zahvalnica od srca. Hvala vam lijepo, hvala lijepo. Ne može jedna fotografija. Možete nešto reći. Dječki, hvala. Nadam da se dobro čujemo. Konkretno mi je čast i zadovoljstvo što sam ponovno sa vama i sa vašim bivšim predsjednikom, naravno i u društvu novog čovjeka koji će nadam se tako uspješno voditi ovo naselje kao što je to bilo i do sada. Bilo mi je zadovoljstvo i dok sam bio gradonačelnik dolaziti do vama i uvijek pričam sa zadovoljstvom kako smo razmišljali o izgradnji nogostupa kojih nismo napravili, ali su napravili dečki koji su došli. Razmišljali smo o puno toga i realizirali neke stvari. Radili smo prije svega na uređenju naših groblja i to mi je posebno drago što smo uspjeli napraviti, što inače u naselju bude kao zadnja briga. Mi smo to u zaslugu gospodina Begovića napravili odmah u prvoj godini mandata. Šta da vam kažem? Drago mi je i zbog gospodina Begovića što ste se u ovakvom broju, to je samo znak, da podržavate ovog čovjeka, da ste ga volili, da je on vaš i ja se nadam da će tako i u buduće ostati. Dakle, da ćemo ga susretati u njegovom selu, da će on pomoći ljudima koji dolaze iza njega i da ćemo svi zajedno još koji tu se da glavu ne budu. Ne trebate praviti čovjeku zahvalnice, ovo je već dosta. Hvala vam lijepo svima. Gospodin iz medija Jelenko Topić. Hvala. Od sela Duškovac. Hvala. Zaslužio sam. Zahvalnicu Vladimir Protić. Također, čovjek koji je bio uvijek na raspolaganju u selu Drškovcima i promovirao nas i kroz novine i kroz tamo kroz sve. Još jedno napravo još jedno posljedno. Dušan, našem dugogodišnjem prijatelju, zahvalnicu ćemo dodijeliti Anti Brkiću.
predsjednicima imaju 30-ak, da dođu ovdje u školu učenja kod gospodina Begovića i kod vas ostali. Hvala lijepo. Zahvalnice ćemo dodijeliti bivšim članovima mjesnog odbora. Stjepan Kara, opravdano odsutan, Marko Jurčetić. Ivan Begović, Željko. Od danas bivšim članovima mjesnog odbora Snježana Begović. Čestitam. Mjesto za ženu. Ivica Jergović. Ivica Begović Đuri. Ivan Alfred nije Kunić. Imali smo malo prekida, idemo dalje, nećemo se umesti. Sad podijelimo zahvalnice ovom novom odboru, članovima novog odbora, nadajući da će i to malo potaći da rade i da vode računa o našem selu. Kao predsjednik, novi predsjednik mjesnog odbora je gospodin Marko Vidović i Mati ovog prvome daje. A bit će Kušteo i Može biti skromno, ali pošteno. Domagoj Begović. Nastavi kao što si radio. Hvala Marto. Mislim da je ova ekipa jača od nas po kilometru. mislim da ćemo izaći i ovakve naka. Ivica Petričević. Redakcija. Jedan.
koji su sve ovo podržavali. Nismo mi mogli to sami. Tu imamo radnu ekipu Božica Begović. Svako na neki način odraditi. Ivan Čičković. Tu ne smije biti greška. Majstor od Kratkova. Zaslužio se. U ime budite ponosni na svoje pokojne. Puno su pomogli selu. Nažalost, nema više. Šta da vam kažem dalje, najbolje bi bilo prekinuti sa pričom. Pogledašte što je naš prijatelj snimio u selu, pogledajte, vidite da vam ja ne pričam priče, sve ćete vidjeti šta ima, šta se radilo i onda ćemo nastaviti sa veseljem. Kad vidite taj spot, vidjet ćete da je selo moramo šutiti sve i tako i treba. Samo nastavite vi tako raditi i nema greške nikakve, radite pošteno i ne morate se razglasivati. Nama je dobro, a drugi nek se boje za sebe. Nismo nikad bili protiv Novog Sela, protiv nikog, ni protiv drugih sela, ali smo gledali da dobijemo za sebe najviše. Hvala vam lijepo, sad ćete vidjeti taj spot što ima snimljen, pa ćemo onda vidjeti sa ručkom. Hvala lijepo na svemu, hvala što ako ima neko nešto da želi reći, evo, slobodno dođite za mikrofon, recite, rastanak je taki kaki je, svi sastanci teški, ali ja sam tu i rekao sam i odboru, pa me zatrebate, tu sam i svakako ću pomoći koliko god mogu. Hvala lijepo živim. Ja se obraćam sa svima, hvala svima na povjerenju. Nadam se sa svima, čak i iz grada i sa svima da ćemo imati radnje, ko što je bilo i do sad, i to je to. Dajem se na raspolaganje i svemu i gradu, da što god bude ko trebao da zove i da se javi. Vremenili su bilo kako. Hvala. Svima vama dajem ključeve od sela Mati Vidoviću, novom predsjedniku mjesnog odbora i sela. Ko sad te sluša mene, ko se ljutio, ko ne ljutio. Treba biti. Ja sam čuvar. I pošten čovjek. To se samo na taj način može, a drugčiji nikako. I zato ovom prilikom čestitam
gospodinu Željku Begoviću na stvarno odrađenom poslu u selu i što je rekao gospodin Brkić, trebali bi svi u ovoj županiji doći učiti kako se vodi selo. Čestitam. Evo, pa ćemo se prije ručka pomoliti, pošto je ovo hrvatsko i kršćansko selo, da se molimo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, bude volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, molite za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako jaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek i Bogom. Bože, blagoslovi nas, ovo naše zajedništvo i ove ljude koji su pripremili ovo sve po Kristu Gospodinu našem. Amen.
Treba doći kraće. Sam ja može tako. Može. Dobro žele, pa se palio svjetlo. Ja